pogledao kako lijepo izgleda. Hoćeš se slikati kada je lijepo? Ajde, krenu, stani. Ude. Bravo. Bitno da ga njemu. Da. Evo, nalazimo se u Vilisu iz 1943. godine. Ta se uvozila specifično po tome što su trebala biti napravljena u jednom vrlo kratkom roku. Naime, svega 45 dana bio je raspisan natječaj da se da idejno rješenje za jedno ratno vozilo koje je trebalo, dakle, pomoći američkoj vojsci u Europi i u svijetu da ishodi konačnu pobjedu nad nacizmom. I 79 dana je trebalo da ovaj auto bude proizveden. Proizvedeno ih je oko 550 tisuća. Naime, tvornica Willys je proizvela oko 300 tisuća ovih automobila, a Ford je do mene. Još su proizveli oko tih 250 tisuća da bi se zadovoljile sve potrebe koje su tada vojska trebala u tom drugom svjetskom ratu.